Lažni učitelji i lažne učiteljice tvrde da đavo sada muči određene ljude u paklu ili da će da ih muči u ognjenom jezeru, a zato nema nikakvog biblijskog utemeljenja. Dakle, u pitanju je laž. Neće đavo i demoni, odnosno đavoli, mučiti ljude u ognjenom jezeru, nego će đavo i demoni biti mučeni zajedno sa onima koji budu završili u ognjenom jezeru. Prvo, đavo se ne nalazi u paklu, nego se nalazi gore u visinama, u drugom nebu, i odatle u određenom smislu djeluje na zemlji. Efescima 2. poglavlje 2. stih. U kojima ste nekada hodali po smjeru ovoga svijeta, po knezu vlasti vazduha, duhu koji sada djeluje u djeci neposlušnosti. Efescima 6.12. Jer nije nam ratovati protiv krvi i mesa, nego protiv vođstava, protiv vlasti, protiv vladara tame ovoga svijeta, protiv duhovne pakosti u visinama. Dakle, u Pavlovim poslancama možemo naći govor koji se uglavnom odnosi na sadašnje razdoblje, a on u ovim stihovima pominje da se u visinama nalaze pakosna bića, što znači da ovdje vidimo da đavo nije sada na zemlji, niti je u paklu, znači on sada ne muči ljude u paklu, niti će ih on u budućnosti mučiti u ognjenom jezeru. Đavo se sada nalazi u drugom nebu, a ljudima koji žive na zemlji on iz drugog neba stvara probleme. Ali raznorazni ljudi citiraju Otkrivenje 12 gdje se pominje da je đavo zbačen s neba. Međutim, to što je opisano u Otkrivenju 12 u stihovima 9/13 se još uvijek nije desilo, nego će tek da se desi. Otkrivenje je proročka knjiga koja između ostalog opisuje taj događaj koji tek treba da se dogodi. Otkrivenje 12.9. I izbačen bi zmaj veliki, ta stara zmija, zvana đavo i satana, koji obmanjuje sav svijet. On biješe zbačen na zemlju i njegovi anđeli bijehu zbačeni s njim. Znači, ovo se još uvijek nije desilo. Tek treba da se dogodi. Dakle, đavo se sada nalazi u drugom nebu, ali djeluje u određenom smislu na zemlji, ali nije u punom smislu prisutan na zemlji. A nakon što bude zbačen sa drugog neba na zemlju, tek tada će đavo biti zapečaćen u bezdanu na 1000 godina. Otkrivenje 20, stihovi 2 i 3. Izgrabi on zmaja, tu staru zmiju, a to je đavo i satana, i okova ga na 1000 godina i baci ga u bezdan. I zatvori ga te stavi pečat na njega da više ne obmanjuje narode dok se ne ispuni 1000 godina, a nakon toga treba biti odriješen na kratko vrijeme. Dakle, đavo još uvijek nije zbačen na zemlju, niti je još uvijek zapečaćen na 1000 godina, niti je još uvijek bačen u ognjeno jezero. I neće on nikoga mučiti u ognjenom jezeru, nego će on biti mučen u ognjenom jezeru zajedno sa svima onima koji će biti tamo. Otkrivenje, glava 20, stih 10. I đavo koji ih je obmanjivao bi bačen u jezero ognja i sumpora, gdje su zvijer i lažni prorok. I bit će mučeni dan i noć u vijeke vjekova. E sad, ljudi koji su čuli ovo, samo treba da se sjete ko od ljudi im je pričao laži o ovoj temi, kao i svim drugim temama o kojim sam govorio. Ako će neko i dalje slušati te lažove, nek onda ne bude iznenađen kad ga stignu posljedice sljedbe raznoraznih izmišljotina. Toliko za ovaj video. Pozdrav!